380.000 kuna vrijedan dodatak ugovoru za sufinanciranje troškova javnog prijevoza redovitih studenata s prebivalištem u Brodsko-posavskoj županiji potpisan je u Velikoj vijećnici županijske uprave između Brodsko-posavske županije i HŽ Putničkog prometa. Zaključenjem ugovora 432 studenta s područja Brodsko-posavske županije ostvarit će pravo na 2 besplatne jednosmjerne karte mjesečno tijekom 10 mjeseci. Ovo je nastavak aktivnosti HŽ Putničkog prijevoza što se tiče revitalizacije i poticanja prijevoza željeznicom. Radi se o kategoriji studenata i imamo jedan model na koji način HŽ Putnički prijevoz odobrava 50% popusta za prijevoz studenata, dok jedinice lokalne i regionalne samouprave sufinanciraju ovih drugih 50%. Tako smo danas zaključili ugovor sa Brodsko-posavskom županijom u vrijednosti oko 380.000 kuna, gdje imamo do danas registriranih 432 studenta koji mogu koristiti taj besplatan prijevoz željeznicom. Ovim načinom potiče se odlazak i povratak studenata putem željezničkog prometa. To je bitno lokalno i za sam kraj i za studente kako bi češće mogli biti sa svojim obiteljima i besplatno putovati vlakom, jer vlak je ekološki najčišći i najsigurniji oblik prijevoza. Studenti su naša budućnost, upravo stoga županija osigurava stipendije za naše studente, a dodatno ovim ugovorom će 432 studenta ostvariti pravo na 2 besplatne karte mjesečno. Smatram da je to vrlo dobro, da imaju naši studenti jedno besplatno putovanje, znači do mjesta gdje studiraju. Naravno da ćemo možda aneksirati to, tako da će možda imati više putovanja. Tako da uz stipendije studenata, mi stipendiramo 100 studenata, negdje oko 800.000 kuna i plus 35 studenta medicine, njihove stipendije kao deficitarno zanimanje su nešto malo veće, po 1.500 kuna. Smatram da je ovo jedan jako dobar ugovor kad gledamo sve to naravno u cjelini. U ovim gospodarski izazovnim vremenima ipak se nađu sredstva za ulaganje u studente. To je potpora našim mladima da studiraju uz želju da se vrate u Brodsko-posavsku županiju. Za ovu svrhu u proračunu Brodsko-posavske županije osigurali smo sredstva od 380.000 kuna za pokriće dijela troškova za prijevoz naših studenata koji studiraju izvan mjesta boravka. Županija nastoji u svojim mogućnostima pomoći svim skupinama društva, pa tako ovaj puta i studentima. I na više načina, ali na ovaj način osigurali smo proračun, odnosno predložit ćemo da u proračun za 2021. godinu uđe stavka od 380.000 kuna za pokriće dijela troškova za naše studente koji studiraju van mjesta boravka i oni naravno koji putuju i prema Slavonskom Brodu ako su iz područja naše županije. Jer studenti su svakako i naša budućnost i u njih moramo ulagati. Slavonski Brod je sada sveučilišni grad, a županija je dobila prvo sveučilište. Samo na dobrim temeljima možemo graditi svoj budući razvoj i stvarati nove vrijednosti koje će privući mlade obitelji.